Studentima sveučilišta i univerziteta u Mostaru, odnosno djeci poginulih branitelja, ratnih vojnih invalida, djeci nositelja ratnih odličja i razvojačenih branitelja, studiranje će od danas biti olakšano. I to zahvaljujući odluci o dodjeli sredstava za olakšice kod plaćanja naknada u obrazovnim ustanovama Ministarstva za pitanja branitelja Hercegovačko-neretvanske županije. Kao djeca branitelja, da bi izbjegli bilo kakve diskriminacije koje su se nažalost prema toj djeci pojavile tijekom upisnina, jer su određeni fakulteti dopuštali određene povlastice, dok drugi su doslovice dokidali u potpunosti povlastice za djecu branitelja. Upravo iz tih razloga, kaže ministar Soldo, i raspisan je ovaj poziv i to drugu godinu zaredom. Prijavljeno je bilo 1237 kandidata, a 41 nije ispunilo uvjete. A mi danas dodjeljujemo za 1008 kandidata odlukom ministra i dakako poslali smo još 190 na odluku vlade kandidata i ta odluka će se desiti u tekućem tjednu i tako ćemo zaokružiti brojku od 1196 kandidata za našu djecu koja studiraju u Mostaru, koja imaju najmanje 5 godina prebivališta u Mostaru i koja imaju pripadnost jednoj od ovih kategorija, kako sam već nabrao, djeca poginulih branitelja, djeca ratnih vojnih invalida svih kategorija, djeca nositelja ratnih odličja i djeca razvojačenih branitelja. Koliko je ova odluka zapravo značajna govori i podatak kako je 108 djece s oba nezaposlena roditelja i 453 djece gdje je nezaposlen jedan roditelj. Unatoč pandemiji koronavirusa, Soldo kaže kako je većina programa redovito realizirana. Da smo u tekućoj godini u fazi, završnoj fazi realizacije programa, gdje ćemo podržati za samoupošljavanje i zapošljavanje branitelja 13 zadruga, već smo realizirali projekt za registraciju 8 obrta branitelja, a u završnoj fazi nam je realiziranje programa 69 OPG-ova koje branitelji također drže ili potporu za 117 branitelja boraca koji se bave poljoprivredom i drugim djelatnostima kako bi individualnim radom poboljšali kvalitetu života. Ovom prilikom ministarstvo je braniteljima uputilo čestitku u povodu nadolazećih božićnih i novogodišnjih blagdana, te su najavili kako će u prvoj polovini godine u ovoj županiji biti implementiran zakon o razvojačenim braniteljima.